Mi u Ritmu grada i dalje jako volimo knjige, a vjerujemo i da naši gledatelji željno iščekuju nove naslove. Lijepo vas pozdravljam, dugo se nismo vidjeli i ja nisam mogla odoliti, a da vam zapravo ne odaberem jednu veliku paletu novih naslova, zapravo za sve naše čitatelje i sve one koji će zapravo možda to kad nas čuju postati. Pa krenemo redom. Ja ću krenuti sa pozitivnom psihologijom, Morje utorkom. To je zapravo knjiga o tome kako svatko od nas ima nekoga koji mu je prenio cijeli niz životnih mudrosti. Te mudrosti ostaju zauvijek u nama i mislim da zapravo svaki čovjek ima nekoga koga se rado sjeti i svih onih nekakvih lijepih priča i pouka koje od njega dobija. Sljedeća knjiga se zove Blistanje. Je zapravo jedna tužna životna priča o čovjeku koji je iz čistoga zdravlja postao jako teški invalid. Doživio je moždani udar, te tako rekuć možda bio već i na putu za negdje drugdje, no uz pomoć ljubavi svoje obitelji i njegove nadljudske volje, on je danas uspješan fotograf, umjetnik, komunicira s ljudima, piše i dopisuje se, iako je zapravo njegov život vezan za krevet. A sve ono što može i svijet u koji zaviruje je pomoću štapića koji ga veže sa računalom. Dakle, ukoliko u bilo kojem trenutku ne vidite smisao svoga života, zavirite u ovo prekrasno jednu životnu priču koja će vas nadahnuti za nove pobjede. A sada krenemo nekakvim životnim, običnim knjigama i naslovima, pa ću vam pokazati novi naslov Dijane, Kraljice srca, o kojoj svi jako puno znamo. Što iz medija, netko je gledao film, netko je obožavao njezin lik, svi smo pratili život njezine obitelji, njezine djece i dan danas se o tome govori, pa vjerujem da će brojni od vas željeti pročitati ovu knjigu. Knjiga Takva kakva jesi je priča o jednoj mami i njezinoj kćeri. Majci koja je zapravo sa sigurnošću sve najbolje znala što je za njezino dijete, a njezina kći, iako već podrasla, zapravo je živjela uz majku i dopuštala da je ova vodi kroz život, oslanjajući se na njezine preporuke i savjete. No međutim, u jednom trenutku ipak shvati da se mora osamostaliti, a kada je to odlučila i krenula, tu se sada nalaze različite izazovne situacije i brojne smiješne, vesele, ali naravno i opasne prepreke. Nešto u tom stilu dogodilo se jednog ljeta. Jedna mlada djevojka stiže na otok da bi vodila hotel svog pokojnog oca. Inače, ona živi na Beverly Hillsu i apsolutno ne mora ništa osim što treba biti lijepa. Dakle, našla se u situaciji gdje treba raditi, gdje treba računati, gdje treba voditi računa o nabavci, o tome gdje nema svoj krevet udobni sa mekanim madracom i klimu u sobi i apsolutno nitko ne vjeruje da će ona to moći. Sad zavirite u knjigu pa da vidite kako je to sve skupa bilo. Dobar brak. Imamo li mi možda dobar brak? Što naši susjedi misle o nama? Što zapravo prijatelji znaju što je i kako je u naša četiri zida? Dakle, jedna odvjetnica dobiva poziv svoga prijatelja koji je nekada bio njezina simpatija, koji je okrivljen za ubojstvo svoje supruge. Malo nakon nečkanja ona ipak odluči prihvatiti njegovu obranu, ni ne sluteći u kolike će brakove zapravo morati zaviriti i kako će se morati boriti zapravo da zaštiti i život svoga supruga.
Evo vidim nešto već za mene. Pa da, rekla bih da svi mi, većina nas, volimo kućne ljubimce. I ova je jedna predivna, topla priča, putni zapis jednog mačka koji je zapravo trebao ostati bez svoga gospodara. On i njegov gospodar prolaze putujući kroz Japan, naći novi dom za toga mačka, no međutim, iako ga brojni vole, nisu u stanju preuzeti brigu, skrb o jednom tako dobrom i simpatičnom malenom stvorenju. E sad, Mali vinograd u Provansi je opet jedna životna priča gdje iz jednog kvalitetnog i dobrog života jedna mlada žena dobije pismo o tome kako je oporučno njezin djed ostavlja vinograd u Provansi, koji ona svakako treba otići pregledati, vidjeti što i kako dalje, vraća se u djetinjstvo, vraća se u prošlost, u sigurnost, u sve ono prekrasno zapravo što je imala kao dijete i kao djevojka. E sad, da li je spremna odreći se sadašnjosti, svoje obitelji, svoje djece i vratiti se u prošlost i pokušati živjeti taj neki stari život ili ne, pronaći ćete u ovoj knjizi. 12 tajni, jasno vam je. U pitanju je mračna tajna mladenačkog ubojstva. Dva brata su u pitanju. Učinilo se u početku zapravo da je riječ o nesretnom slučaju. Ali kada razotkrijete svih 12 tajni, vidjet ćete da zapravo uopće nije bilo tako. Posljednji gost, još jedna ljubavno-životna krimi priča o jednom lijepom ljetovalištu, o tragediji ili nesreći, o spletu nesretnih okolnosti. Ali u svakom slučaju, ovo je knjiga koja će vam prenijeti poruku da nije bitno koju knjigu čitate, ali je bitno da nešto dobro iz nje zapamtite. I na kraju, da ostanem dosljedna sebi, jedan još hrvatski naslov, More ili san, prekrasna zbirka priča o životu na moru, puna inspiracija i dobre energije, sunca i svega onoga što možete zapravo pronaći u našim knjigama. Čekamo vas.